Krucijada Fera nastala je još davne 1970. na tadašnjem ETF-u, kada je muzička sekcija odlučila napraviti Tulum kako bi privukla žensku populaciju na fakultet. Danas mlade Ferovke više nije rijetkost vidjeti na fakultetu i iako je postigla svoj prvotni cilj, Krucijada se i dalje održava u punom sjaju. Glazbeni repertoar se mijenjao kroz godine, Haustor je zamijenio Hilson, no jedna stvar ostala je ista, solidarnost. Volonteri koji rade iz ove Krucijade, a sve su redom volonteri, dakle preko 300 osoba, vole to što rade i žele to raditi i osim što rade za kolege jednim dijelom, rade i za sebe jer i oni vole te izvođače i oni su konačni na koncertima. S obzirom na to da je Krucijada ipak namijenjena Krucijašima, prisutno je više pozornica sa raznim izvođačima prilagođenih njihovom ukusu. Prije u početcima second stage koji danas zovemo bio etno stage, on sad ima nekakav drugi varijalitet zapravo nekakvih alternativnih bendova koji su lijepo usponu i ono na main stage uvijek volimo vratiti nekakve dobre klasike, pa tako ove godine nastupati BF. Članovi Kseta odaju počast svojim prethodnicima kao zahvalu za godine rada u klubu. Ja sam tijekom svog ksetovanja, kako to svi zovemo, u jednom trenutku radila i kao voditelj video sekcije. Naravno, klub ima više različitih vrsta članstava i ajmo reći da je najviše to počasno članstvo koje se dodjeljuje onim članovima nakon što završe sa studijem, koji su nekako dali nekakav veliki doprinos u klub. Ja sam onako vidjela glazbenu sekciju kao bavi se koncertima, rasvjetom, toniranjem i to mi se činilo užasno zabavno i da samo pridružiš se i poznaš kako puno ljudi i onako poznaš starije članove koji ti pomažu da onako bude ti lakše na faksu. A tu je upoznala i Marina. Ova soba svake se godine preuređuje za drugu funkciju, ali njima je po jednome posebna. Ja sam se prošle godine, na primjer, vjenčala na Letofak stage. I ovdje je moj muž. Istina! Računarska sekcija fakulteta ušla u povijest 1997. kada su ostvarili prvi internetski video prijenos Krucijade, što je ujedno bio i prvi takav u Hrvatskoj. Osim velikih doprinosa, postoji dugovječna tradicija na Krucijadama. Jedna od njih je kuhanje graha bike sekcije koja je ove godine okrijepila marljive volontere.